Predsjednica Dubrovačke organizacije Hrvatske stranke umirovljenika Olga Murati i u novom će mandatu biti desna ruka gradonačelniku kad je riječ o pitanjima umirovljenika. U prošlom mandatu zalagala se za gradnju doma u Gružu, a u novom će, kaže, za još novih kapaciteta. Prvo i osnovno je da ću se zalagati, inzistirati i ustrajati na izgradnji projekta novog doma umirovljenika na Medarevu, kako ga svi popularno zovemo. Posljednje vijesti iz gradske uprave na ovu temu bile su još u svibnju. Tad su izvijestili kako je predan zahtjev za izdavanje građevinske dozvole. Pohvalili su se tad i kako je ovo drugi projekt u 50 godina vezan za smještaj umirovljenika. Ovaj dom bio je i česta tema u predizbornoj kampanji. Zašto smo konferenciju sazvali danas ovdje? Iz razloga da možete snimiti budući dom umirovljenika sa palijativom koji mora biti ogroman, koga ćemo povezati toplom vezom sa bolnicom. Zanimljivo je i to da grad praktički traži izdavanje građevinske dozvole od samoga sebe, to jest dozvolu izdaje nadležni gradski upravni odjel na čelu sa Zdenkom Medovićem. Poslali smo upit gradskoj upravi i pitali je li u međuvremenu izdana dozvola i kad bi mogli početi radovi, a odgovor još čekamo. Murati se nada kako će sama realizacija projekta krenuti što prije. Ja smatram da to mora krenuti, da se moraju iznaći mogućnosti, jer za 4 godine jako puno mojih kolega više neće trebati dom, što znači on trebao je jučer, ne danas, a da ne govorim sutra. Inzistirat ću, zahtijevat ću i nastojat ću, smatram da su 4 godine duge i da se za to vrijeme mora ozbiljnije prići tome projektu. U budućem domu smještaj bi trebalo pronaći 200 osoba na stalnom i oko 75 na dnevnom smještaju. Planirana je i gradnja restorana, ordinacije, prostora za različite terapije, ali i više namjenske dvorane, knjižnice i kafe bara. No sve je još mrtvo slovo na papiru jer čekaju se dozvole. Ako je suditi prema izjavama gradonačelnika, nadao se on dozvoli i prije 2 godine. Evo, ja vjerujem do kraja godine da bi mogli dobiti građevinsku dozvolu, a onda u 2020. nakon što se riješi pitanje financiranja i početi graditi navedeno. Inače, radovi na domu umirovljenika u Gružu započeli su u travnju ove godine. S obzirom na to da je riječ o projektu od interesa lokalne zajednice, gradilište je tijekom ljeta ostalo aktivno. U svakom slučaju, umirovljenicima ne preostaje ništa drugo nego nadati se da će dočekati smještaj u domu, jer poznato je da su liste čekanja za postojeće kapacitete već odavno preduge.